jedno za drugo. Ovo nekako već traje i predugo. Taj slatki koktel čežnje, nade i blagog razočarenja. Ti meni, a ja tebi, moja jedina. Ipak, naša ljubav bila je sa nadom, bez razuma, stida, bez roka trajanja, na kraju ništa. Mislim da je ovo možda najbolja muzika koju je on napravio do sada. Užasno sam ponosna na to. Sretna sam što mi je dao priliku da budem ponosna na njegov rad. Jer mi se čini da smo premalo ponosni jedni na druge kad napravimo nešto dobro. Proljeće, ljeto, jesen i ova čudna zima bez snijega. Na kraju tražimo nešto novo po starim katalozima. Znamo se jako dugo, preko 20 godina i prvo što nam se desilo to je bila prva suradnja, nakon nje je bila druga, zatim treća i svaka bila sve bolja. I onda nakon što smo iscrpili sve moguće varijante tih pop obrazaca, kaže sad idemo raditi nešto akustično. Rekao, nemoj života ti. Ne, mi nismo jedno za drugo. Album smo bazno nastavili napraviti, znači Dragijani i ja, moj gitarista i aranžer na albumu. Odlučili smo ga prvo napraviti samo sa 2 akustične gitare. To je bila, one su bazno u svim pjesmama, ali nakon jedno 5. ili 6. pjesme smo ipak bili malo zasićeni sa tim zvukom. Dragijani je stalno svirao solaže, onda smo pali na pamet već onako malo, ajmo sad da umjesto solo gitare da stavimo harfu, violinu, klavir, saksofon. Kažem, to je bilo prije svega, reću, iz straha. Jer ja nikad nisam toliko puno svirao i snimao akustike. Uvijek mi je akustična gitara bila kao nekakav dodatak na ono sve što imam, pa ajmo malo sad dati nekakvih slatkiša i nekakve pitkosti. A sad se radilo o tome da je bilo sve, ali sve 101% akustika. Tako da sam se i preplašio i samim tim to jako ozbiljno shvatio. Onda smo krenuli u tom smjeru pa smo odlučili zvati instrumentaliste koje znamo, s kojima smo surađivali. No, međutim, evo, hvala Bogu, to su sve u pitanju vrhunska glazbena imena. Oni su u svakom slučaju oplemenili zvuk tih gitara i unijeli su sa svojim talentom neke nove elemente u te pjesme, tako da smo dobili, bez obzira što su samo 2 gitare, dobili smo veoma različit album i otišli smo, otputovali u nekim drugim smjerovima. Harfa je žičani instrument, trzalački, porijeklom je stare Grčke, ima 47 žica i 7 pedala. Svira se trzajem, tako se proizvodi zvuk. Kratka edukacija o harfi. Ljubavnici, mi smo ljubavnici. Plamen je progutao moj želja se vidi na vidiku. Pričamo o tebi, romansom opijeni. Dižeš se na prste pa me ljubiš. Spominjemo vremena stara i još se njima koristimo ko tu koga vara. Doris je harfistica koja mi je oduševljenje među mojim glazbenim suradnicima. Harfu inače jako volim kao jedan od, pa zasigurno, najljepših instrumenata uopće, ako da vas odvede u neku bajku. Sama Doris je vrlo ispravna kao osoba i, kako bi to rekao, čvrsta u nekim svojim glazbenim uvjerenjima.
I meni je baš čast da ona sudjeluje na albumu u nekoliko pjesama. Vrlo je kreativna i njena je zasluga da je jedna od ponajboljih pjesama na albumu koja se zove Ljubavnici. Doris je zaslužna za aranžman te pjesme. Doris. Životu kale, ja nema više niti ideale. Odbacio sam nadu kao drvo lišće. Sa Mladenom je bilo u stvari jako jednostavno i predivno raditi zbog toga što on meni prvo dao da poslušam demo snimke i meni se to jako svidjelo. Za mene je recimo taj način, moj kriterij odabira da li će biti suradnja ili ne je da mi se svidi. Iz koje vrste glazbe, podvrste, žanra, to nije mora mi se svidjeti. To mi se svidjelo. I kad smo počeli raditi, jednostavno ta emocija je proradila tekst, sve zajedno i nastalo je nešto prekrasno. Ja sam isforsirala ovaj bossa novu. To je jednostavno tako, dok smo snimali tu pjesmu, u stvari je trebalo biti nekako drugačije, a mene je ritam poveo, pa ja kažem može li ovako, onda su rekli može i ispalo je baš ono prekrasno. Meni je stvarno to, neću reći da mi je najdraža pjesma na albumu, ali je. Branimir Mihaljević i ja smo dugi niz godina prijatelji i pored bavljenja glazbom, još od sredine 90-ih. Branimir je izuzetno uspješan autor i producent. Mislim da on je jedan od rijetkih na našoj sceni koji vidi više nego ostali kada ide raditi nečiju pjesmu ili svoju. On već unaprijed vidi kako bi to trebalo izgledati i njegova rješenja su uglavnom vrlo jednostavna i mislim da je to tajna njegove tolike uspješnosti. Zbog njega sam došao do zaključka da dobro glazbenika ne čini količina nota koje je odsvirao, nego i količina nota koje nije odsvirao jer nisu bile potrebne. Nije to dušo bila jesen, ali padale su kiše i tvoj trag više ne piše na mojem ulazu, sakrila ga tuđa imena. Opčinila si me blago, kruneći svoje tajne u slatki nektar zaborava svega što sam nekada znao. Reci, tko ti sada grije ruke, tko ti otapa muke, tko ti ljubi vrelo čelo, tvoje meko tijelo. Mladen imao super tu ideju za knjigu poezije, gdje će više recitirat, manje pjevat i došao sa svojim melodijama. Dao je tu slobodu da kako mi čujemo tu pjesmu, naravno uz njegove melodije, ali atmosferu kako i mi čujemo. Tko ti ljubi vrelo čelo, tvoje meko tijelo. I nekad dođe tako djelo, ne znam, u studiju ili kao ideja ili tako, popili smo kavu i zapravo je prva ideja koja ti padne na pamet kako bi trebalo zvučati najčešće i najbolja ideja. Onda je u onih prvih 2 minute znaš 90% stvari, a onda sve ostalo vrijeme radiš onih još 10% sitnica. Ali mislim da je sve zajedno lijepo ispalo i drago mi da smo to sad mogli ovako u ovom triju i odsvirati i ovom prilikom. Uhvatim sebe kako opet razmišljam o tebi. I pored grijeha, smijeha, tunela vlaka, staze i zraka, pored tužnoga mola i staroga bola,
oseke i plime i poneke umorne heroine. Branimir mi gostuje u pjesmi Nije to dušo bila jesen. U toj pjesmi mu se pridružio i njegov sin Matej Mihaljević, koji je jedan vrlo mladi, perspektivni violinista. Ja mislim da je pred njim ogromna karijera. On je već pobjeđivao na raznim natjecanjima mladih violinista. U stvari kad vidite Mateja, vidite jednog mladog dječaka koji izgleda kao umjetnik, koji izgleda kao da živi sa tom violinom, ima sjajnu emociju. Kad svira, njegova violina dodiruje nebo. U toj pjesmi mi je ti tonovi koje sam, ta melodija koju sam napisao, bila mi je vrlo važna i njih dvojica je nisu nimalo promijenili, ali se izveli na jedan poseban način koji je baš onako čaroban. Uspio sam dati neki dašak sebe, dašak svoje glazbe klasične koje volim u to i čim se zapravo realno bavim. I onda je to tek dobilo neki pravi smisao i svoju ljepotu koju zapravo cijelo to djelo daje. Odrastamo u glazbi od uvijek, pa se nalazi ta... Nije to samo na bini i samo na snimanjima, to je i doma svaki dan. Da. Vidi se ta kohezija prvenstveno nastala prilikom igranja PlayStationa, a sada se nastavila i na glazbu. Život je komedija samo ako misliš glavom. Vrijeme čini nešto, a što činiš ti? Prodana je ljubav šutnji, pa vesla rodnoj kući. Daleko, negdje daleko. Da nema muzike ne bi bilo ni baleta, zato što ja mislim da općenito svaki baletni plesač, ali i koreografija, ali mi sami smo vrlo potaknuti muzikom. Ona nas zaista inspirira i daje nam tu nekakvu želju da se krećemo. Ostavljam te, moja draga, nestajem bez traga, putevi mi prašnjavi. U ovom filmu se pojavljuje i Leda Šeparović, balerina. Obožavam balerine, uvijek sam ih volio. Na njih gledam kao na anđele na zemlji. Uvijek me je fasciniralo kod balerina ta njihova posvećenost, upornost, da se toliko posvete tom pozivu da stvaraju umjetnost sa pokretima svog tijela. Leda je ujedno jedina naša Hrvatica balerina koja pleše u prestižnom Mihajlovskom teatru u Rusiji. Ona je vrlo tiha, nježna, odgovorna. Bio je užitak surađivati s njom i mislim da je oplemenila i povezala radnje u ovom filmu. Ona je anđeo ovog filma. Pogledaj ogledalo jutrom kada se probudiš, vezane ti ruke, a što činiš ti? Kada je mene Mladen pitao da budem dio ovog projekta, mislim, ja sam se iskreno stvarno razveselila, zato što je to za mene jedno novo iskustvo, raditi baš sa tako originalnim kantautorom i biti dio ovog procesa, jer mi u principu nikad ne vidimo taj proces snimanja videa i taj rad, mi vidimo završenu scenu i to je to. Tako da ovo je bilo stvarno zanimljivo i jedno vrlo lijepo iskustvo koje me zaista obogatilo. Skoro svaki čovjek ima nekakvu nesretnu ljubav, ali ja
Također smatram da se jednostavno sve dešava s razlogom, jer ja mislim da mi iz tih slovenih srca puno toga i naučimo o sebi, o čak i drugim ljudima. Mi kroz to iskustvo jednostavno shvatimo što želimo, tako da jednostavno naravno da je to tužno, ali nekad nam to i pomogne, mislim. Jedan od gostiju na albumu je slavni Matija Dedić, izuzetan muzikant, skladatelj, prvenstveno je u jazz glazbi. Što mogu o njemu reći kao o glazbeniku, a da već netko to nije rekao, napisao, to je veoma teško. Mogu jedno reći svako sa privatne strane da smo mi izuzetno dobri i naši životni putevi su se počeli ispreplitati još od kada sam snimio duet sa njegovim ocem, sa Arsenom. I izuzetno mi je čast da jedan tako veliki glazbenik, neupitno glazbeno ime, sudjeluje na mom albumu. Lagano se ubijam, ja ću sada poći kući i ovaj dan je očajan. Rana jesen miriše, ne daj me Bože, oslobodi me od nje. I ima slučajeva da je pjesma dobra, ali da ja tu više ne mogu ništa dati. Ili je recimo pijanist iz nekog benda ili koji je snimio demo, odsvirao tako dobro da ja ljudima kažem, ljudi mislim nema potrebe da dečku ne uzimam kruh, nego da ga mičemo sa snimke jer je u tom fahu kako je pjesma čovjek već napravio ono kako spada. Tako da sam zamolio normalno i Mladena da mi pošalje snimku, ali pogodio me. To je jedna fina baladica gdje sam ja vidio svoje mjesto, gdje ima jako puno prostora da se klavir izrazi i ispalo je jednostavno predivno. Rana jesen miriše, ne daj me Bože, oslobodi me od nje. To je pjesma koja govori o nekakvom inatu prema nekome, o nekakvoj tuzi i Matija je tu sjajno osjetio tekst te pjesme i napravio je jednu prelijepu mješavinu sa pop načinom sviranja, džezom. Imao je neka lucidna rješenja u cijeloj pjesmi. Mislim da je napravio stvarno nekakvu čaroliju od te pjesme i baš sam jako sretan kako je to ispalo. Matiju baš i jako volim, neizmjerno je simpatičan i drag kao osoba. Sve što mogu reći da je Mladen jedan predivan lik, ovako samozatajan, a puno muzikalniji od puno ovih kaj misle da su jako muzikalni, tako da to mi isto imponira kod njega, da on tako, što je Arsen govorio, tihi obrt. On radi svoje, fino opstaje, ima svoj rating, zna gdje mu je mjesto, što kaže Džibo meni, ja tebe volim između ostalog, Mati, jer znaš gdje ti je mjesto, nećeš se nikad zaletavati u neke velike dvorane i to. Tako da Mladena cijenim, zbilja koliko je skroman, koliko je nezamjetan i koliko vrlo pošteno i talentirano radi to što radi. Crni đavo caruje.
Treba ti netko da ti si taj, da više nisi promašaj. Kada duša ožedni, trnci te prođu ledeni. Treba ti netko da zavoliš, da ljubav daješ i krvariš. Treba netko da postojiš, radi sebe da oprostiš. Treba ti netko, treba ti netko, treba ti netko. Kad čuješ flautu, flauta je jako topal instrument i flauta je mene emocionalno, baš sam se povezala s tim instrumentom kad god bi bila ljuta, razočarana, tužna, ne znam, uzela bi flautu i onda bi se vratila u svoj svijet nekakav rozi. Treba ti netko da zavoliš, da ljubav daješ i krvariš. Na albumu imamo jedno simpatično žensko biće. Ona se zove Julijana Alimoski, zovemo je Julie naravno. Mlada flautistica sa kojom me je upoznao Dragijani još na prošlom albumu kada smo radili. Koliko mi se dopalo kako ona svira, to se vidi po tome da na ovom novom albumu gostuje na čak 3 pjesme. Ona muzicira sa tako puno strasti da je to milina za slušati. Za to su vjerojatno zaslužni i njeni makedonski korijeni. Sviđaju mi se završetci njenih melodija koji su uvijek jako temperamentni, a uz tu neku određenu dozu ženske nježnosti. Obzirom da je još uvijek vrlo mlada, predviđam da će imati sjajnu glazbenu karijeru. I što je to u ljudima da opet krivo biraju? I što je to u očima da ne vide, a gledaju? Meni je ovo prvi ovakav projekt, nešto tako ljubavno, nešto tako polagano, pjesnički i nisam se zamišljala iskreno o takvom nečem, jer sam ja uvijek nekakav energičar, uvijek volim da se žari, pali. Uvijek sam onako ljutita, imam valjda takvu facu, takav pogled, a ovdje sam onako slatka i dobra curica koja ima toplo srce i koja je romantična. I to mi se sviđa, da. I tko sam ja, mali klaun nadanja. I tko sam ja, hranim inat u grudima. Čuješ li, topi se led, kaži nešto, ma tvoj je red. Dok me vino opija, pobjeda je predaja. Marko Dimić je redatelj ovog filma, a Marko Dimić je ujedno redatelj većine mojih spotova u zadnjih 15 i više godina. Možda ne znate, on je radio one divne spotove za moje duete sa Arsenom Dedićem i Kemalom Montenom. Kod Markana mi se dopada to što je uvijek pozitivno lud, otkačen, totalno skoncentriran na posao. I on je u stvari genijalni filmski radnik. Uvijek vuče malo na alternativu i nikad nisam siguran kako će mi spot na kraju izgledati kada ga on radi. Ali mi se dopada to što je on ujedno i odličan glazbenik i pjevač, ima dobar osjećaj za naglašavanje glazbenih trenutaka u videomaterijalima koje radi. I onda mi se dopada to iščekivanje da vidim na koji način će on vizualno doživjeti moju glazbu. Kad me Mladen nazvao, on mene uvijek ulovi
u sličnoj situaciji gdje je on, tu sam i ja negdje emocionalno, slučajno, to je bilo 100 puta već do sad, kad god smo radili i spotove i sad kad radimo ovo. On je predložio zapravo stil kako to treba izgledati, kao pravi control freak, on je zapravo apsolutni control freak, ali me uvijek pogodi na neki način. I rekao je da hoće u jednom kadru zapravo svaku pjesmu. Pogledaj život sa druge strane. I da ide skroz u tu jednu vizualnu akustiku i on aranžmane pojednostavio i onda smo i aranžmane te slikovne zapravo pojednostavili u jedan fiksan kadar bez reda. Ostavite ljude, glas te neki zove, zaboravite ljude i prati svoje snove. Volim ljude koji su hrabri, on je hrabar. Prvo je hrabar što često mene odabere da mu režiram spotove, to je hrabro. A drugo, muzički i stilski je hrabar jer svaki put gura stvar malo dalje i razvija se kao muzičar i kao autor. Treća stvar u ovoj situaciji sada kada je već eskalacija komercijale i komercijalnih načina rada, pisanja muzike i stvaranja videa, on u ovoj situaciji kada svi forsiraju zaradu, forsiraju nekakav mainstream koji je u principu za zaradu, on radi baš suprotno, sad namjerno, sad lupa nešto nekomercijalno, nešto zatvoreno, nešto komorno, nešto što na prvu ne djeluje komercijalno i ne može proizvesti nikakav veliki financijski boom. I to je meni ok, i mislim da svaki muzičar treba biti hrabar. I kod njega mi je najjače to kad je hrabar. Pokaži lice, kraljice tužna, ti nisi ništa, kriva ni dužna, ostavite ljude, glas te neki zove, zaboravite ljude i prati svoje snove. Pa dobro, moglo se komercijalnije napraviti. Tu ima jako komercijalnih pjesama da se razumijemo, ali su namjerno stavljene ovako, ajmo reći, reducirane minimalističke aranžmane. Evo, bilo koja od ovih pjesama se može napraviti bendovski. Doda se bubanj, bas, nešto malo komercijalnih sintesajzera i to može biti pop pjesma. Zašto ne? Kažem, ovo je Mladen ovako svjesno radio i bit će da je u pravu. Moje da ga podržim. Opet smo se kao nekad gradom šetali i sve je isto, ali nismo mi. Tvoje lice sjena ljubi, igra bez riječi, gledamo u stranu. I kamo poći ove ledene noći. Došao je kraj, ne to nije istina. Zašto su nas lagali kako ljubav uvijek pobjedi? Ti si moja, a ja tvoj, gdje je sada dragi Bog? Neka nešto promijeni, jer nikad veće ljubavi. Mila Legović je čudo. Jako je volim, svi je volimo, poznajemo se jako dugo. Izuzetno je cijenim kao sjajnu glumicu i vrlo talentiranu glazbenicu. Ledene noći, došao je kraj, ne to nije istina.
Zašto? Ljudi tišina snimamo. Da, to je sam inače ja, šefica koja voli imati sve pod kontrolom. Mladen je prošao taj moj test grozan koji ja imam jer sam control freak, a on je jedna nježna duša, silno nježna i romantična i vrlo suptilna i zato sam jako sretna da makar ovog puta sa svojom fizikom mogu sudjelovati u toj njegove suptilnosti. Krivo vrijeme za nas dvoje, lude ljubavi, igrali smo role u krivoj predstavi. Mila je jedna od onih osoba u mojem životu koje me kontinuirano podržavaju na ovom putu koji radim kao autor. Veliki je fan ovog albuma i ovih pjesama i kliknuli smo već davno prije na taj jedan umjetnički način jer smo imali duet u pjesmi, više nismo zajedno. I neko je logično bilo da se Mila pojavljuje u ovome filmu, pojavljuje se u ulozi glumice i to u pjesmi koja se zove Ljubavnici, koja je njoj najdraža pjesma na albumu. Kao što sam rekao, Mila jako vjeruje i uspjehu ovog albuma, bojim se reći više nego ja. Ja jako vjerujem u to da smo napravili najbolje što smo mogli, ali sam uvijek skeptičan prema predviđanjima nekog velikog uspjeha, ali zato Mila, hvala ti puno, evo ga, što tako vjeruješ u ovo što radim. Hvala ti puno. Plamen je progutao moj želja se vidi na vidiku, pričamo o tebi, romansom opijeni. Dižeš se na prste pa me ljubiš, spominjemo vremena stara i još se njima koristimo ko tu koga vara. Kad sam čula Ljubavnike, plakala sam dugo jer pogodila mi je tu onu tajnu žicu u kojoj, to su one priče koje ne smijete nikome pričati, a Mladen je pun takvih priča. I onda on to ispriča kroz muziku i to ispadne baš predivno. I skupio je genijalne glazbenike i jednog dobrog video majstora i tako da znam da će ovo imati neku lagano filmsku cijelinu jer on cijelo vrijeme uvijek koketira i sa kazalištem, jako voli balet, jako voli plesače. Onako baš nešto fino, romantično, pomalo španjolski, pomalo francuski, zagrebački, onako ženski, muški. Baš lijepo. Bravo, Mladen. Gdje si dušo, u trenu prošla godina, još jedno proljeće, zar je moguće, ima li netko kraj tebe, dok vjetar njiše borove, gdje smo nestali, lome me valovi, iako drugu pogledam, neka sam proklet, dušo znaj, nek me nema nikada. Volio bi da si tu, da je sve ko nekada, opet samo ti i ja, budi razlog za moj dan, ali je to daleko, više nismo zajedno. Dragi Milo Krilanović je član mojeg benda već dugi niz godina. Toliko smo se zajedno nasvirali da bi mogli čak i knjigu napisati jednog dana o dogodovštinama. Možda si negdje sama. Milo je klasično obrazovan glazbenik koji ne svira napadački, nego vrlo smireno umiruje atmosferu
diskretan je, ali su njegovi tonovi uvijek na pravom mjestu i kako treba biti. Pjesma Budi razlog za moj dan je vrlo nostalgična i mislim da on sa tim svojim diskretnim klavirom taman stvara jednu zvučnu sliku koja i treba biti za tu pjesmu. Da si tu, da je sve ko nekada, opet samo ti i ja. Budi razlog za moj dan, ali je to daleko, više nismo zajedno. U svakom slučaju, ove pjesme su iznenađenje, ali to je jedan smjer koji je već krenuo nakon dueta s Arsenom, zatim ovaj duet sa Mijom Legović. Mislim da čovjek sa godinama sazrijeva. Sigurno kad si mlađi da imaš neke pjesme kojima ćeš privući mlađu publiku, a kad si stariji i drugačije počneš razmišljati, pun si iskustava životnih i lakše ti je prenijeti sve te emocije koje si tokom života doživio. To je njegov put. Ja bih rekao da je to baš njegov put. Što je ljubav? Što je ljubav? Ljubav je kada znam te, a volim te. Što je ljubav? Što je ljubav? Ljubav je kada znam te, a volim te. Za raditi Mladen vrlo jednostavna osoba, smiren je, tolerantan je, jako onak, ajmo reći mekan, što je jako dobro u tom poslu, jer su ljudi obično jako nervozni i to sve onak vrlo, sve na ruk, naglo ovo, a kod Mladena je to dosta onak smireno, ajmo popiti kavicu, pa ajmo sad neke snimiti, to stvarno jako opuštena atmosfera i onda automatski su i rezultati puno bolji, jer se sve radi dosta onak mirno, smireno. Ivica, naš saksofonista, naravno zovemo ga Ivek, znamo se dugo, ali smo počeli surađivati, evo ga tek na ovom albumu. Ivicu ste vjerojatno već mogli vidjeti uvijek u prvoj ligi negdje sa jako poznatim našim bendovima kako svira. I on spada u red onih svirača koje kad neko čuje uvijek bude fasciniran načinom na koji on svira. Svirka od Ivice me podsjeća na one stare kriminalističke filmove u kojima glavni lik uđe u neki bar, na ćošku je neka barska dama i negdje onako čuje se i vidi se kako svira neki trio jazz u kome saksofonista ubija nešto. Znači ta neka atmosfera, to je atmosfera na koju me podsjeća kada Ivica svira u mojim pjesmama i s time sam stvarno oduševljen
I zbog njega na albumu nema 14 nego 15 pjesama, zato što smo odlučili, kako smo bili fascinirani sa tim njegovim umijećem, odlučili smo napraviti jedan instrumental u kome svira Dragijani gitaru, Ivica saksofon i to je stvarno predivno kako zvuči. Pa puno je šljake bilo u svakom slučaju, puno je šljake bilo. Mislim, samim time što smo bili onemogućeni da se uopće nađemo i da to odradimo na hrpi, nek smo to, velim, za vrijeme tog lockdowna radili na 100 strana, ali velim, dosta se, znači to automatski zahtijeva puno više truda i živaca. Možda je zgodno naglasiti i neke stvari vezane uz Dragijanija, kojeg sam isto prije par godina upoznao ovak letimično i nama je ovo prvi zajednički projekt na kojem radimo. A isto čovjek pun ideja, dođeš kod njega u studiju, on stalno mu nekakve lampice mu se pale, daj sad ovo, daj sad ovak, daj sad onak. Pa onda slušamo svašta tam kod njega da se uopće, svaki ima nekakve ideje koje, teško ih je utopiti na istu valnu duljinu, onda se nekak sve to traži kako ćemo da to bude njemu dobro i meni dobro i da se to sve skupa klapa da smo svi sretni i zadovoljni, ali ne radi se polovično. Nije ona da meni bude ok, da je njemu super ili da je njemu ok, a da je meni super, to svima mora biti super i to je onda, eto, na taj način se dolazi stvarno do dobrih rezultata. Pa evo, sa vremenske distance, prije 2 mjeseca smo to završili, smiksali, nisam jako dugo slušao do neki dan, sad već slušam kao objektivni slušatelj, to je stvarno dobro, jedan jako dobar album. Svi su sretni, svima osmijeh na licu kad ovo čuju i to je, znači, dobar znak da smo odradili, ne odradili, nego napravili posao kako se spada. Eto. I veselim se sljedećem projektu koji neće biti akustični. Za kraj, što želim poručiti s ovim albumom, je li razlog zbog kojeg je on nastao? Ne postoji razlog zbog koga je nastao, jednostavno se to tako dogodilo. No, međutim, ono što bih želio reći da ja sa svojom glazbom općenito i kao i s ovim albumom ne želim mijenjati svijet, ne želim pozivati ljude na barikade, ne želim nikome ništa popovati, savjetovati ga. Ne moramo svi pjevati obavezno o nekim glupostima koje se događaju oko nas. Kada sam ovaj album puštao i nekim kolegama i općenito nekim prijateljima, uglavnom je najčešća reakcija bila ta kad bi neko to slušao na slušalice, onda bi rekao, wow, nakon što sam čuo ovo, skroz sam negdje odlutao sa mislima. To mi se dopada. Dopada mi se taj moment da ljudi kada slušaju moje pjesme i pjesme na ovom albumu, da negdje odlutaju i da ih to negdje odnese, da osjećaju nešto. Na albumu ima u stvari dosta nekakvih mračnih tema o životu općenito, ali ipak mislim u konačnici da je to prvenstveno album ljubavne poezije, pa eto ga i zove se Knjiga poezije.